Lijep pozdrav, u ovom videu rješavamo dva zadatka iz Elementove zbirke. Trebamo na jediničnoj kružnici odrediti gdje se nalaze dvije točke za koje vrijedi. Prva, tangens od te točke t je jednako minus 2, a kosinus te točke je pozitivan. To je isto kao da nas pita gdje je kut za koji je tangens minus 2, a kosinus pozitivan. Os, znači ovo je jedinična kružnica s polumjerom 1, os tangensa je tu, vrijednost nekog kuta tangensa se određuje na ovoj osi, ovo je 0, ako je vrijednost pozitivna, recimo 3, popnemo se 3 koraka gore, ako je minus 2, 2 dole, u našem slučaju vrijednost je minus 2. Dakle, točno znamo ovo je 1, jel? Ovo je jedinična kružnica, dakle ovo je 1, znači minus 1, minus 2. Dakle, mi tražimo neku točku čiji je tangens minus 2. Što činimo? Jednostavno spojimo tu točku sa ishodištem. I evo, ovo je jedna takva točka, odnosno ovo bi bio odgovarajući kut. Međutim, znamo da kad bismo produžili, evo, ako imamo ovaj kut, odnosno ovu točku, dakle ovaj kut, njihov tangens bi isto bio minus 2. Sad samo trebamo pronaći koja od ove dvije zadovoljava i drugi uvjet, da je kosinus pozitivan. Samo da vidimo što je. Od ove, ajmo krenuti od ove. Sinus je ovo, ispod osi x je dakle negativan, kosinus je ovo desno od ishodišta, dakle pozitivan. Tražimo pozitivan, ovo je naša točka. Samo da provjerimo još za ovu točku, odnosno za ovaj kut. Sinus je ovo, vrijednost sinusa je pozitivna jer je iznad osi x. Kosinus je ovo, vrijednost je negativna jer je lijevo od osi y, lijevo od ishodišta, dakle to nije ta naša točka. Dobro, sad ćemo još riješiti ovaj drugi primjer. Kotangens od kuta t je 1. Os kotangensa mi je tu zelenim flomasterom, pa ću uzeti zeleni flomaster. Kotangens 0 bi bio tu. Ako je desno, onda je pozitivna vrijednost, ako je lijevo, negativna. Trebam ucrtati 1, dakle pozitivno to je točno tu. Koji kut ima kotangens 1? Dakle, ako spojimo ovu točku s ishodištem, evo, to je taj kut, evo ovaj, odnosno ova točka, ali imamo i drugu vrijednost, ako ovaj kut produžimo, dakle dobijemo ovaj kut, odnosno ovu točku. Trebamo vidjeti kad je kosinus pozitivan. Ova je ovdje kut, ova točka koja je prvi kandidat. Sinus je ovoliki pozitivan, to čak nije ni bitno. Kosinus je ovolika vrijednost, pozitivan je, upravo je to ono što smo tražili. Ovu točku ćemo označiti slovom B. Da provjerimo je li možda i ova druga. Pazite, moguće da budu i po dva rješenja. Znači, mi ako smo dobili da je jedna točka rješenje, ne mora znači da druga nije. Teoretski, jel? Sinus, to, ovolika vrijednost, dakle negativan jer je ispod os x, kosinus je tu, negativan jer je lijevo od os y, dakle to, ova točka ne zadovoljava ovaj uvjet, prema tome tu je točka b. A recite mi što mislite, koja je veća vrijednost, sinus 1 ili sinus 2? U sljedećem videu ću uz dodatna objašnjenja objasniti kako ćete ovo gledati. Hvala što ste gledali ovaj video.